A i dalje pratimo štrajk, točnije mjere upozorenja koje stižu iz redova Hrvatske udruge sudaca. Naravno, jučer je o svemu tome ponovo govorio i premijer Andrej Plenković. Evo što je rekao. Mi smo uveli digitalizaciju u pravosuđu, ogromne investicije koje služe bržem, učinkovitijem, boljem pravosuđu, pa onda isto tako imamo institut e-spisa. Iz evidencije u okviru e-spisa ministarstvo koje je nadležno za, između ostaloga, za organizaciju pravosuđa ima uvid u broj održanih ročišta i one koji nisu održani. Ako suci ne odustaju, hoćete li možda propitivati zakonicu štrajka? Kako se ovakva situacija? Ja i dalje apeliram na kolege pravnike da budu razumni i da saslušaju dobro ovo što govorim. Saslušajte dobro što govorim. Poruka je koju je sinoć sucima poslao premijer Andrej Plenković. S nama je Ivana Bilušić iz Hrvatske udruge sudaca. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Jeste li dobro čuli što govori premijer i kakav je vaš odgovor? Mi inače jako pažljivo slušamo sve stranke s kojima vodimo razgovore u našim sudnicama, svakodnevno na raspravama, tako da mi znamo pažljivo slušati. Ali u ovom ozračju međusobnog dijaloga sa izvršnom vlašću koje mora biti u međusobnom poštovanju, nadam se da se i nas isto pažljivo sluša. Čuje li vas se, kakav je dojam sudaca nakon ovog 2 dana zapravo mjera upozorenja koje su ispraznile hrvatske sudnice? Da, upravo slike hrvatskih sudnica koje možete vidjeti u medijima pokazuju da su hodnici su prazni, nema stranaka koje čekaju na ročišta i evidentno je došlo do zastoja i veliki broj ročišta se ne održava po hrvatskim sudovima diljem države. S druge strane, vlada, posebno resorni ministar, tvrde da je manje od polovice ljudi u štrajku. Izvadi se ponovo brojka iz tog e-spisa i jučer ponovo ministar Malenica tvrdi da je samo 24% spisa manje, odnosno sudskih ročišta manje nego što je to uobičajeno i da je time zaključak da manje od polovice sudaca uopće sudjeluju u ovim mjerama upozorenja. Sigurno je taj podatak iz e-spisa točan. Međutim, e-spis je informacijski sustav, software. On je onoliko točan koliko su točni podaci, koliko se stavljaju u njega, koliko se oni brzo i pravodobno stavljaju u njega tih podaci. Što to znači, da postoji spisi ili predmeti koji nisu uvedeni u spis? Osim nesavršenosti informacijskog sustava koja se sad najbolje pokazala da taj sustav nije savršen i ne pokazuje u potpunosti realno stanje. Osim njega na sudovima imamo i druge informacijske sustave. Na primjer, sudski registar ima posebnu aplikaciju. Na trgovačkim sudovima više od 55% predmeta je u sudskom registru. To nisu očito uopće gledali. Tamo je isto došlo do zastoja u radnjama zbog provođenja mjera upozorenja, a to se izravno reflektira na gospodarstvo. Zatim imamo zemljišno-knjižni poseban informacijski sustav koji se zove ZIS. Ni tamo očito nisu gledali, to se izravno reflektira na promet nekretninama. Tako da mislim da slike hodnika u hrvatskih sudova najbolje prikazuju što se točno događa na terenu. I sad, kako vidite taj trend? To je zanimljivo. Doći ćemo kasnije do pravih razloga i uzroka koji su doveli do ovih mjera upozorenja, ali sad ako je otvoreno to pitanje koliko se sudaca pridružilo štrajku, da li od trenutka kada je upozoreno da bi moglo doći do štrajka i od trenutka kad je krenula zapravo ova serija ili mjera upozorenja, je li broj sudaca koji su u tim mjerama manji ili veći? Dakle, ako vlada ovakvim izjavama djeluje ili pokušava otvoriti neki put da se prekinu ove mjere upozorenja, je li uspješna? Je li sve manje ljudi u štrajku ili je ovakvim odgovorom vlade sve više ljudi u štrajku? Ja mogu reći ono što mi iz Udruge hrvatskih sudaca dobivamo informacije sa terena, da nam se sve više sudaca javlja da su u mjerama upozorenja. Prema tome, ta brojka raste. Ta brojka je danas već veća nego što je bila u ponedjeljak. Je li to posljedica ovakvih izjava iz ministarstva? Ne znam, ali je činjenica da se nama sve više sudaca javlja. Sad, plaće. Idemo prokomentirati tu činjenicu koja je možda otvorila najviše prostora za polemiku između ministarstva i vlade i sudaca. Pripremili ste nam iz vaše perspektive zapravo 2 grafikona, pa da ih zajedno pogledamo i prokomentiramo. Prvi je zapravo kako su rasle ili padale vrijednosti sudačkih plaća. Dakle, ovo su plaće sudaca od Vrhovnog suda do općinskih sudova i prema ovom grafikonu sve plaće
od 20. do 23. su zapravo u padu. Kako to onda od korespondira 2000. od Dakle, 2000. do 2023. Kako to onda korespondira sa tvrdnjama vlade da su plaće porasle za 500 eura, a da bi s ovim porasle za 700 eura? Evo, ovaj grafički prikaz u kojoj su postavljeni podaci o plaćama koji su lako provjerljivi pokazuje što se događalo sa sudačkim plaćama od 2000. godine do danas i to na svim razinama sudovanja. Vidimo da su one u padu, 24 godine one su u padu. Točno je i ova vlada na čelu sa premijerom Andrejom Plenkovićem se u zadnjih 24 godine prva pozabavila tim pitanjem i prvi su nešto napravili po tome i to treba priznati. Međutim, uspjeli su prvi korak u tom rješavanju problema riješiti. Prošle godine, nakon mjera upozorenja sudaca u svibnju 23. došlo je do prvi put povećanja naše osnovice nakon što 2009. je bila veća nego u 23. i svim sucima je povećano za 13% osnovica. Međutim, drugi korak tog njihovog pristupa rješavanju ovog sustavnog uređenja plaća sudaca, tu su zapeli. Tu su zapeli, obećali su do kraja 23. nisu ispoštovali to obećanje. Još jedan detalj koji moram spomenuti. 2009. godine svima koji u Republici Hrvatskoj primaju plaće iz državnog proračuna je smanjena osnovica za 6%, pa tako i sucima. Tek ova vlast, dakle na čelu sa vladom i premijerom Andrejom Plenkovićem je 2019. vratila tih 6%. Dakle, to je što očito izvršna vlast tumači da je bilo prvo povećanje, a zapravo je bilo vraćeno ono što nam je oduzeto 2009. godine, a onda prvo povećanje osnovice se dogodilo prošle godine 23. i kao što sam rekla u iznosu 13%. Sad ako ćemo promatrati razdoblje otkad je ova vlast je na čelu s Andrejom Plenkovićem od 2016. pa do kraja 23. inflacija je bila 29%. Dakle, od kraja 16. do kraja 23. bila je 29%, a mi smo dobili 13% povećanja osnovice. Ako ćemo gledati inflaciju samo zadnje 2 godine po Eurostatu, 23. 7,4%, 22. 10,7%. Dakle, opet pričamo o iznosu koji je veći nego tih 13% koji smo mi dobili prošle godine. Idemo pogledati i drugi grafikon koji ste nam pripremili. On je možda još zanimljiviji, a govori zapravo o tome koliki je udio sudačke plaće u odnosu na prosječne plaće. Pa da samo ako naši gledatelji ne vide ove brojke, dakle 2022. to je bilo 1,60 prosječnih plaća, a u studenom 2023. 1,77 prosječnih plaća. Dakle, što nam govori taj udio sudačkih plaća u prosječnim plaćama i zašto smatrate da je ona zapravo sada manja nego što je bila? Da, i kad pogledate kako je bio odnos u odnosu na prosječnu plaću 2000. godine i kako je to tijekom godina zapravo padalo, onda vidite što se zapravo događa sa sudačkim plaćama. Dakle, od nekog odnosa koji je za općinske suce, koji su najveći udio sudaca, bio otprilike skoro 3 puta prosječne plaće, to sada je u konstantnom padu. Ta situacija, dakle, točno je i ministar je isto sam rekao da je plaća sudaca 1000 eura veća od prosječne plaće danas. Međutim, nemojmo zaboraviti da plaća koju su suci, dakle najveći udio sudaca u svibnju prošle godine dobila je bila niti 1600 eura, a prosječna plaća u to vrijeme je bila 1200 eura. Dakle, da nismo progovorili koji problem imamo, da nismo išli u mjere upozorenja u to vrijeme, ne bi se dogodilo ovaj dogovor sa vladom i ovo povećanje koje je uslijedilo nakon mjera upozorenja prošle godine. Točno je da u tom prvom koraku najveći udio sudaca, dakle prvostupanjskih, a to su općinski, trgovački, upravni, prekršajni suci, su dobili u prosjeku 520 eura povećanje svoje plaće. Međutim, ostali suci su duplo manje, a to su suci županijskih sudova, visokih sudova, to je Visoki trgovački, Visoki kazneni, Visoki prekršajni, Visoki upravni, Vrhovni sud, duplo manje. To je isto stvorilo anomalije u sustavu, a to je sve izvršna vlast obećala da će se ispraviti cjelovitim zakonom do kraja 23. Idemo sad onda nekoliko vrlo kratkih pitanja na kojih naravno očekujemo i vrlo kratke i jednostavne odgovore ako uopće oni postoji, ako ih je moguće tako dati. Je li razlog sadašnjeg mjera upozorenja?
plaće o kojima sada govorimo ili neizvršavanje one obveze vlade da će indeksirati plaće i time dovesti sustav u red, a to je bilo obećanje koje ste dobili u razgovoru sa premijerom i ministrom. Da, ovo nije uopće borba za iznose, ovo je borba za odnose. Za odnose 3 ravnopravne grane vlasti. Zakonodavna, izvršna i sudbena. To je borba za to. Ovo nije borba za veće plaće, nego vaš pokušaj da ostvarite ono obećanje koje ste dobili od vlade o uređivanju sustava plaća u sustavu. Ovdje uopće nije pitanje oko toga je li mi želimo 100, 200 ili slično eura veću plaću. Ovdje je pitanje uređivanja odnosa. Imate li onda odgovor na to pitanje koje postavljaju mnogi građani? Recite nam onda koja je to plaća koja bi suce zadovoljila da prekinu mjere koje su u ovom trenutku na snazi? Mislim da je pogrešno stvari postavljati na taj način. Ono što mi želimo reći da treba biti postavljene sve plaće unutar realnih okvira naše države, unutar okvira državne blagajne. Mi cijelo vrijeme, sve ove godine, a pogotovo zadnje 2 godine od kad smo u intenzivnim razgovorima s izvršnom vlašću, mi imamo respekta prema zahtjevima državne blagajne, prema odgovornosti izvršne vlasti, prema i drugim slojevima društva. Međutim, to ne znači da treba biti nered. Evo, sad imamo situaciju da nije uređen sustav plaća u cjelokupnom sustavu. Gledajte, vi imate sada da ministar ima manju plaću nego državni službenik u njegovom istom ministarstvu. Što to govori o odgovornosti i funkciji jednog ministra u odnosu na druga radna mjesta? Treba li sudac imati veću ili barem jednaku plaću kao saborski zastupnik? Sudačke plaće trebaju biti uspostavljene u interakciji sa izvršnom vlašću i sa zakonodavnom vlasti. Stvari trebaju biti postavljene uredno u jednoj uređenoj demokratskoj državi. Ovo su sada velike anomalije. Ako su ove plaće koje znamo saborskih zastupnika i ministara takve kakve jesu, zaostaju li za njima sudačke plaće? Sada imate velike anomalije u sustavu. Zaostaju sudačke plaće, zaostaju plaće državnih dužnosnika, a istovremeno cijelo vrijeme rastu plaće državnih službenika. Što je u redu i mi pozdravljamo to da rastu njihove plaće. Međutim, zaboravilo se na sudbenu vlast. Kad govorimo o tom sada sustavu, u kojoj bi se mjeri ono moglo riješiti u iduća 2 tjedna koju traje ove mjere upozorenja? Dakle, očekujete li da u ova 2 tjedna vlada nađe način da ispuni ono obećanje koje je zapravo dala u prijašnjim pregovorima prošle godine? Da, što se nas sudača tiče, evo kako je i neki dan naš predsjednik udruge sudac Damir Kontrec rekao, što se nas tiče možemo večeras. Dakle, možemo danas, možemo večeras. Značilo? To znači konkretan, konstruktivan dogovor u kojem ćemo doći do toga da se ispuni obećanje. Mi nismo nerealni, znamo da se ne može niti u roku 24 sata, niti u roku od tjedan dana provesti cijela zakonodavna procedura i doista donijeti u Hrvatskom saboru novi zakon o plaćama pravosudnih dužnosnika. Tu smo realni. Naravno da ne očekujemo da će se to dogoditi, ali konstruktivan dogovor u kojem ćemo naći načina kako riješiti ovu situaciju. Mi smo odmah sad spremni za njega. Ako danas dođe do njega, sutra prekidamo mjere. Kad govorimo o načinu na koji sada građani vide ovu situaciju, vjerujete li da ćete imati podršku građana i nakon 2 tjedna, sada čini mi se, nekako još uvijek postoje građani koji kažu da trebaju se izboriti za veće plaće, ali nakon 2 tjedna kada građani shvate da nisu uspjeli ostvariti neke svoje zapravo vrlo važne životne teme, a koje se tiču sudova i sudskih rasprava, hoće li se javnost okrenuti protiv vas i to biti trenutak kada ćete morati zaustaviti i prekinuti ove mjere? Nama je doista žao što u ovom svemu što se događa i zbog toga što smo prisiljeni ići u mjere upozorenja najviše pate naši građani i oni najviše osjete posljedice toga. Međutim, naša je dužnost kao sudaca, kao nositelja sudbene vlasti da mi javnosti ukažemo na koji su problemi u sustavu, na što se to točno događa i da ovo doista narušava neovisnost sudbene vlasti, narušava ravnopravnost 3 grane vlasti, da je naša ekonomska neovisnost, dakle pitanje plaća sudaca i pitanje uređenja plaća sudaca da one prate društvena kretanja, da je to jedno od jamstava naše neovisnosti i mi moramo otvoreno o tome razgovarati i mi moramo upozoravati da u jednoj državi u kojoj želimo vladavinu prava i kojoj želimo ravnopravne 3 grane vlasti se to mora popraviti. Smatrate li zaista da je ovdje riječ i o onom temeljnom pitanju, a to je odnosu izvršne i zakonodavne vlasti? Smatrate li da ovakav sustav u kojem suci moraju moliti ili pregovarati vladu za povećanje plaća
dovodi u sustav ovisnosti ili podređenog položaja sudske vlasti prema izvršnoj vlasti? Takav se dojam doista ostavlja. Ako mi moramo sada na ovaj način smo prisiljeni upoznati javnosti i upozoravati izvršnu vlast da evo, dogodila se inflacija samo u 2 godine veća od 18%, nama je povećana osnovica samo 13%. Ako mi moramo na taj način upozoravati, onda doista se stvara dojam da mi moramo moliti izvršnu vlast da nam poveća plaće. Pa onda ako se ne dogodi ovo što mi tražimo, da se uspostave objektivni kriteriji koji će onda našu plaću vezati za društvena kretanja, onda ispada da ćemo mi ponovo za 2 ili 1 godinu ponovo morati moliti, a to onda naravno da utječe na to jesmo li onda ravnopravne 3 grane vlasti. Jesu li građani zadovoljni hrvatskim sudstvom? Mi apsolutno razumijemo da su nezadovoljni. Mi koji radimo u sustavu, dakle mi suci koji iznutra vidimo u kojim uvjetima radimo, kako je sustav posložen, mi smo također nezadovoljni. Mi želimo zaustaviti ove negativne trendove i zato želimo javno progovarati o našim problemima. Ovo je samo jedan od problema koje mi imamo. Mi upozoravamo već mjesecima intenzivno, ali i ranije upozoravamo da postoji veliki problem i sa državnim službenicima i namještenicima na sudovima. Oni su nama ogromna pomoć i ogromna podrška u našem svakodnevnom poslu. Da bi sudac se kvalitetno posvetio svakom predmetu, proučio pravne propise, pravnu praksu, proučio predmet, administrativne poslove nam obavljaju sudski službenici. Međutim, ako njih nema, a ne popunjen je ogroman broj kadrova, jer to mjesto zbog najniže rangiranih plaća u cijelom sustavu plaća državnih službenika i javnih službenika je neatraktivno. Zbog toga onda sudac je primoran raditi i administrativne poslove i to sve utječe na našu učinkovitost i na našu brzinu rješavanja. Imamo i druge predmete, imamo druge probleme. Imamo ogroman broj predmeta koji generira izvršna vlast u našoj državi. Primjerice, iz radnog prava nam govore kolege koji to rade. Puno predmeta koje nisu nikad trebali doći na sud. Pričamo preko 50.000 predmeta u kojem država kroz svoja ministarstva jednostavno ne poštuje radna prava radnika, a za koje već imamo stabilnu, ustaljenu sudsku praksu, dakle znamo kakva će biti unaprijed odluka, nije trebalo doći na sud. To sve opterećuje sustav i čini ga sporijim i tromijim. Dakle, ti problemi su različiti, ali sada trenutno je najvažniji ovaj problem da ne postoji ovo narušenje trodiobe vlasti, da se onda možemo kvalitetno posvetiti i ovim drugim rješavanju problema. Je li točan podatak na, čini mi se, jučerašnjoj naslovnici Večernjeg lista kako je posljedica onog što se događalo prošle godine, pa dijelom i tih mjera upozorenja, 65.000 riješenih predmeta manje na sudovima nego prijašnje godine? Još uvijek nemamo službene podatke. Evo, Ministarstvo pravosuđa i uprave nije još uvijek izišlo u javnost sa službenim podacima, ali svakako je za očekivati da je posljedica 8. tjedna štrajka službenika i prethodno 2 tjedna mjera upozorenja sudaca ostavilo posljedice na našu učinkovitost, dakle na broj riješenih predmeta u tome razdoblju, a naravno onda i u cijeloj 23. godini. Naravno da je suci ulažu maksimalan napor da se ti zaostaci što prije riješe. Na nekim sudovima gdje je to moguće s obzirom i na popunjenost službeničkih mjesta se to uspjelo doista maksimalno smanjiti. Na nekim sudovima to ide teže, ali to je opet povezano i s ovim što nemamo dovoljno popunjenog službeničkog kadra i ne možemo onda u potpunosti sa brzim dinamikom riješiti te predmete. Dakle, za očekivati je da bi i ovo, ako se sada oduži, moglo isto tako ostaviti posljedice na broj riješenih predmeta. Nažalost, svaki zastoj u dinamici rješavanja predmeta će ostaviti posljedice neke. Tu postupamo maksimalno odgovorno. Evo vidite i kriterij koji smo odredili za uopće provođenje mjera opreza pokazuje kako odgovorno pristupamo toj materiji. I ova uputa koju smo dobili od predsjednika Vrhovnog suda, pa čak i u onim predmetima u kojima smo odlučili kao suci odgoditi raspravu, ali stranke nemaju odvjetnika i nisu na vrijeme saznale i dođu na sud, održat ćemo te rasprave. Dakle, doista smo tu maksimalno oprezni da nastane što manja šteta strankama. Mi smo svjesni da svaki zastoj u svakom predmetu stranci čini štetu, međutim, evo, na ovaj način pokušavamo tu štetu doista minimizirati, da bude što manja. I za kraj, smatrate li neobičnim da se od početka mandata
predsjednik Vrhovnog suda i premijer, dakle čelnik izvršne vlasti, nisu sastavili, razgovarali, pa čak ni u ovom trenutku kad traju mjere upozorenja? Pa evo, jučer je kod vas gostovao bivši predsjednik Vrhovnog suda i sudac Vrhovnog suda Đuro Sessa, koji je potvrdio da nije uopće ni potrebno da to bude neko intenzivno sastanjanje. Najvažnije je da međusobno u svim drugim segmentima funkcioniranja i interakcije sudbene i izvršne vlasti da postoji ta ravnopravnost i da postoji to jedno međusobno poštovanje i međusobna suradnja kako bi onda cijelo društvo imalo koristi od toga. No, nemoguća situacija u kojoj predsjednik Vrhovnog suda i predsjednik vlade nisu u stanju sjesti i razgovarati o ovom problemu. Zašto? Evo, nama je žao što mi ne možemo riješiti taj problem, jer mi, opet ponavljam, smo otvoreni za rješavanje, otvoreni za sastanak, čekamo ga, može i danas, da riješimo ova obećanja, dakle ovaj drugi korak koji nije riješen. Tako da, žao nam je što građani moraju radi toga patiti. Čekamo poziv, riješimo ovaj problem. Hvala vam na razgovoru. Hvala lijepa.